kaže naš brat, pa ga povele, njegova cura povele ga na neki safari, razumijete, a u njemu već počeo da radi taj duh, znate, blagodati carstva nebeskoga. I on kaže, čovječe, tamo sam u nekom kamionetu, neki ljudi oko mene s puškama, lavovi, tigrovi, mene, kaže, sramota bilo od sebe samog. A ono oduševljeno pa gleda njega smoreno pa se još uvrijedio, razumijete? Što sam ja, kaže, dala 6.000 evra, znate, nije on ignorisao, ali, znate, bilo mu neprijatno od njega, samo gleda lava, gleda tigra, znate, čak ne ni kroz strah, nego nekako besmisleno, otprilike, što ću ja ovdje? I na to njeno negodovanje on je rekao, bolje da smo ozidali ploču u Prijedoru za kuću, razumijete? Bolje da smo ove pare dali da ozidamo ploču za kuću u Prijedoru, pošto žive na zapadu, i naravno to je nju dotuklo i to je završeno, ali vidite, nema više potrebu za tim, osjeća da je drugačija dimenzija života moguća. I onda se čovjek nekako uspokoji, znate, apetiti, sve zdraviji, znate, prosto mu je, znate, dobro tuđe jest. A ozarenja, znate, dobija iznutra.